Je opasno, jak je bilo opasno. Kad trga drvo na polu, hoće ovaj padat. Evo, nalazimo se u selu Vinarcu. Mi ovdje također svake godine već tradicionalno gradimo uskrsnu uzmicu. U gradnji sudjeluje cijelo selo. To bude zbilja jedan događaj kojem se svi mještani raduju. Jaje je napravljeno prije 7-8 godina na inicijativu nas par, jer smo htjeli napraviti djeci nekakav zaklon dok čuvaju uzmicu sa velike subote na Uskrs. Čuvaju, oni se druže tu lijepo, peku si nekako meso, pjevaju, vesele se. Pa smo onda došli da to bude simbol Uskrsa, a to je jaje. No međutim, malo se pokazalo da je ipak malo premalo jer ne stanu svi unutra, pa ćemo morati očito napraviti malo veće. Ove godine uzmica je visoka negdje oko 18 metara, što i nije baš rekord. Imali smo i većih, ali s obzirom na vrijeme ove godine sretni smo da je i ovako kako je, vidite i sami kako je i danas vrijeme. Na svu sreću i hvala dragom Bogu nikad ništa, nismo nikakvih incidenata, niti najmanjih imali kod takvih stvari. I samo jedanput nam je vjetar srušio. Na 4 kola, inače oko Svetog Petra Orehovca i, ajmo reći, ta općina Sveti Petar Orehovac, oni grade na jedan kol, što je nešto kompliciraniji način gradnje nego ovaj naš, odnosno kompliciraniji, nesigurniji po meni, zato i ne mogu se postići te visine koje mi. A naša opet ima taj kompliciranost u tome što mi kompletan prostor, znači između ovih letava koje čine kostur uzmice, moramo sve popuniti sa drugim gorivim materijalom, što zahtijeva jako puno materijala i puno vremena i angažman puno ljudi kod svega toga. Naročito što je veća visina, više nas i treba. Znači prije, dok sam ja bio dijete, onda se išlo pješke u šumu po te kolove koji su onda bili tako do 12 metara i na leđima su se nosili 2-3 km iz šume do doma, jer nije bilo traktora opet. Skoro da nikad nismo rezali u svojoj šumi, nego ovoj kod neke tuđe, pa smo morali i po noći ići, tako da je bilo još kompliciranije, ne pili, nije bilo motorke, ne. Pali se znači sutra na Uskrs, na večer kad padne mrak, tako da je onda taj dojam svega toga, jer ako je lijepo vrijeme onda je prekrasno snimati i vidjeti cijeli kraj ovaj, znači jer skoro svako selo ovdje oko nas, znate i sami da ima svoju uzmicu. Nalazimo se u Vinarcu, evo ovo je naša uzmica koju smo radili jučer. Bilo je dosta oblačno i kišovito, pa je bilo opasnije nego inače. Smo skroz mokri i blatni i tako, smrzli se i tako. A radili smo to da ne zateknemo običaj. Radimo svake godine po dobrom vremenu, pa tako onda i ove godine po lošim. A nije, gle, uvijek treba biti oprezan, ali nema straha. Ako te strah, još je samo gore. Nema straha. Pilot me zovu zato jer kad sam mali dječak bio negdje, još u školu nisam išao, mogao sam na drvetu iznad svakog drveta, svake grane dići ruku, ne, gore biti iznad zadnje grančice, ne, išao sam po tankim granama skroz, ne. Onda su rekli da od mene bude pilot, ne, da se ne bojim, tak je to ostalo. Evo, gospodin pilot, on kreće od vrha prema dolje ovoga, postavimo mjesta gdje smo ostavili da se lakše uzmica upali, to se polije malo da se zapali, kako zgora sa bakljama redom pali od vrha i prema dolje kako se spušta, tako se redom pali da lijepo gori cijela uzmica.